Tri su stvari koje se kažu o Duhu Svetome u Ivanovom evanđelju. Prije svega, Ivan kaže, dozivaće vam, Isus kaže za Duha Svetoga, dozivaće vam u pamet sve što vam ja rekoh. Dakle, tu Isus govori o tome što čini Duh Sveti sa našom prošlošću. Dozivaće vam u pamet sve što vam ja rekoh. Pitajmo se ovako, može li Bog promijeniti našu prošlost? Sigurno je da može mijenjati našu sadašnjost i sigurno je da naša budućnost u Božjim rukama. No, može li mijenjati našu prošlost? Odgovor je može. Može mijenjati našu prošlost. Tako što mijenja i utječe na naše sjećanje. To je djelo Duha Svetoga. On na neki način resetira naš pogled prema našoj prošlosti tako što nas podsjeća na riječi koje nam je Isus rekao. Drugo, kaže Ivan, Isus u Ivanovom evanđelju, kaže poučavat će vas o svemu. Što to znači? To znači da Duh Sveti nema ulogu samo u odnosu na našu prošlost, gdje utječe mijenjajući sjećanje. Ivan Pavo II. Je govorio o čišćenju sjećanja, to je djelo Duha Svetoga, nego i u odnosu na našu sadašnjost. Poučavat će vas o svemu. Što znači da će nas poučavati o svemu? To znači da Duh Sveti, kada ulazi u naš život, čini od nas učenike. Jedna je biti učitelj, druga je biti učenik. Biti učitelj je teško, naporno, zahtjevno i ne osobito zabavno u životu. Biti učenik je predivno. Biti učenik znači da svaki dan započinješ i znaš da ne znaš. I znaš da imaš toliko toga što trebaš još naučiti. I Duh Sveti uistinu nas poučava o svemu. Od toga kako trebamo se odjevati, kako trebamo voziti auto, kako trebamo pripremati hranu, kako uživati u hrani, kako graditi naše međusobne odnose. U svemu tome nas Duh Sveti poučava. Ali njegovo temeljno djelo u našoj sadašnjosti je da od nas čini učenike, da pristupamo životu kao učenici, kao oni koji imaju još toliko toga za naučiti. I kaže Isus još nešto u Ivanovom evanđelju, a to je ova treća rečenica gdje se kaže navješćivat će vam ono što dolazi. Navješćivat će vam ono što dolazi, to se tiče budućnosti. Dakle, Duh Sveti ima jednu zadaću i u odnosu na našu budućnost. Čovjek ne samo da ima budućnost, nego on jest njegov odnos prema budućnosti. Ako ja imam sutra operaciju koja je teška, ja se danas neću osjećati dobro. A ako me sutra očekuje nešto predivno, ja sam već sada super. Dobro, izvrsno. To znači da Duh Sveti mijenja moj život utječući na moj odnos prema budućnosti. A kako to čini? Tako da se ja nosim sa budućnošću, sa vjerom u uskrsnuće i providnost. Jedno je živjeti budućnost neizvjesno, a drugo je gledati u budućnost sa vjerom u uskrsnuće i sa vjerom u providnost. To znači da nema slijepih ulica i da Bog sve okreće na dobro. Evo dakle, Duh Sveti nas mijenja, mijenjajući naš odnos prema našoj prošlosti, poučavajući nas o svemu u sadašnjosti i mijenjajući naš odnos prema budućnosti.